Jelena Rozga odmarat će se na Tajlandu, ali tek u siječnju. Gotovo cijeli tjedan nastupa, a to joj pomaže da ne misli na tračeve poput onog da je trebala biti Kerumova pročelnica za kulturu. Ne znam odakle je to ljudima, kako je to procurilo i došlo ali naravno to je neko iskoristio. Bilo je strašno 3 dana jer mi telefon nije prestao zvoniti. Nosno sam odgovarala i opravdavala sam se, a ja se u životu ne volim opravdavati. Dok joj jedni podmeću, drugi je ne skidaju s trona. Istočni susjedi je obožavaju. Prije 3 dana sam pjevala u Vrnjačkoj banji, to je jedno mjesto blizu Kragujevca. Oni su plakali. To je bilo nevjerovatno, trčali su za mnom, samo su me htjeli dodirnuti. Ovi kažu, joj kako si ti si prirodna, nemaš ti jednu operaciju. Gospe moja, obuci mi bilo, pjevala je to Jelena prije 3 godine, no udala se još nije. Ipak uvijek je s nekim povezuju. Sutra idem na kavu sa tobom, izaće evo Jelena i Dorijan u vezi nekakvoj. Znaš ali ja se više jednostavno nakon toliko godina ne mogu zamarati s tim. Jer put ja bi bila vjerojatno već na Lovrincu, da mi svaki trač pogodi. A dok jedni razglabaju s kim je pjevačica, drugi će pamtiti atmosferu koju je priredila u Primoštenu.